Grabovica se zatvara, Lučino Razdolje nije izgrađen, obavijestio gradonačelnik javnost proteklog tjedna. Najavio je kako će se od sad otpad voziti u 500 km udaljenu Gunju. Mi jednostavno po svim odlukama i Hrvatskih voda i županije i svih drugih tijela još par mjeseci možemo odvoditi. Imali smo sastanak i sa ministrom Dobrovićem, dobili smo jasnu strategiju što trebamo napraviti. Nažalost, županija nije napravila svoj posao. Nemamo mjesto u neposrednoj blizini gdje to možemo odvoziti. Župan je vrlo brzo odgovorio na prozivke. Nismo znali da je taj problem toliko akutan kao što se pokazalo, nismo o tome imali informacije. To je veliki problem grada Dubrovnika, ali je veliki problem naravno i cijele županije. Nema županija nikakvu naravno odgovornost za to, tu je gradonačelnik malo odlutao. Prijevoz do Gunje grad će stajati oko 24 milijuna kuna, a prevozit će se svaki dan. Ukoliko pronađemo bliže odlagalište, bit će jeftinije, ali to nije jedna godina, nažalost to će trajati godinama do netko ne napravi svoj posao koji je trebao napraviti. Dugoročno rješenje problema bio bi centar za gospodarenje otpadom koji je u nadležnosti županije. Nama svakako treba centar za gospodarenje otpadom, moramo ga dobiti što prije. Ministarstvo nas tu malo zateže, ne znamo zašto. Mi imamo sad praktično zahtjev za lokacijsku dozvolu, očekujemo jedino od Ministarstva zaštite okoliša i prirode suglasnost. Vrijednost centra bila bi oko 40 milijuna eura, dio sredstava povlačio bi se iz fondova Europske unije. Župan očekuje početak radova već iduće godine. U međuvremenu se pak mora sanirati trenutno odlagalište otpada Grabovica. Projekt je u izradi, već je spreman, imamo napraviti samo određene preinake, sredstva su osigurana, grad Dubrovnik ima ugovor sa Fondom za zaštitu okoliša i inače mi crpimo sredstva iz namjenske naknade upravo za sanaciju i zatvaranje Grabovice. Gabričević ističe kako Čistoća priprema nove cjenike za sljedeću godinu, no zbog sniženja stope PDV-a na odvoz otpada građani neće osjetiti poskupljenje.